Neupitan je utjecaj bosansko-hercegovačkog okruženja na sigurnosnu situaciju u Bosni i Hercegovini. Jer ona sa svojim okruženjem funkcionira po zakonu spojenih posuda. Podsjetio bih, dio Hrvata živi u Bosni i Hercegovini. Dio Srba živi u Bosni i Hercegovini. I ovdje imaju status konstitutivnih naroda, pa što god ko po tim podrazumijeva. A ta činjenica se zrcali i u odnosima sa Srbijom i Hrvatskom i nerijetko u njihovom odnosu prema Bosni i Hercegovini. Još konkretnije, politika prema Bosni i Hercegovini iz Srbije i Hrvatske izravno utječe i na odnose u Bosni i Hercegovini. Pozitivni signali otuda se ovdje prelamaju u formi smanjivanja unutarnjih međuetničkih napetosti i orijentaciji da na gradnju Bosne i Hercegovine kao zajedničke države. Ali isto tako, nejasne, još više poruke iz Srbije i Hrvatske koje izazivaju asocijacije o aspiracijama prema Bosni i Hercegovini, ovdje izravno proizvode rast međuetničkih napetosti i izazivaju političku nestabilnost. A oba tipa poruka, i one s pozitivnim i one s negativnim predznakom, za posljedicu imaju i izravne učinke, jedne pozitivne, druge negativne, i na sigurnost građana i na opći sigurnosni ambijent. To bi dakako morale znati i vlasti Bosne i Hercegovine, dio političke klase iz takozvane bošnjačke kvote posebice. I morale bi imati više sluha za odnose sa svojim prvim susjedima. Sve ono, međutim, što vlasti čine, ima suprotan predznak. A od onih koji vlast obnašaju i koji funkcioniraju na logici konflikta, bilo šta drugo bi ruku na srce nelogično bilo i očekivati. Ja sam čovjek građanske provenijencije i uvjeren sam da su sloboda pojedinca, temeljna građanska i ljudska prava i slobode i jednakopravnost građana u njihovim pravima i obavezama uvjeti demokratskog društva i budućnosti svake normalne države. I taj princip se, da bi bio istinski ostvaren, mora zrcaliti u svim dokumentima organizacije i države i društva, pa kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, i u njezinu ustavu i u njezinom izbornom zakonu. A to danas, da budemo krajnje jasni, nije slučaj. S druge strane, dio građanskih i ljudskih prava i sloboda su prema svim međunarodnim konvencijama i kolektivna prava i slobode. I sva ona zaslužuju isti tretman kao i individualna prava i slobode. U Bosni i Hercegovini pritome posebnu težinu imaju nacionalna prava i slobode. I njih se ne smije ignorirati. A takvih pokušaja danas ne nedostaje, tim prije, jer ona nema samo teorijsku potku, nego i praktično politički podtekst zbog svega što je u prethodnih nekoliko desetljeća Bosna i Hercegovina prolazi. Dakle, čovjek i njegova građanska i ljudska prava i slobode, koja su jednaka za sve, moraju biti ideja vodilja i kod reformi Ustava i u promjenama izbornog zakona, ali također i respekt prema kolektivnim pravima, etničkim i konfesionalnim prije svega, zbog strašnih hipoteka bosansko-hercegovačke prošlosti posebice. Na NATO se ovdje često gleda kroz ideološke naočale, a suština je značajno drugačija. Prisjetimo se u ostalom poplava 2014. godine. U borbi s njima, ali i u saniranju situacije nakon njih, Bosna i Hercegovina je među inim dobila značajnu pomoć i od NATO. Osim toga, takav jedan savez je stalna garancija od mogućnosti različitih prijetnji sigurnosti izvana, podakle god takve prijetnje dolaze. Takav savez je, hoću reći, zalog mirnijem snu i države i njezinih građana. Istina, ako ne želite pomoći sami sebi, ne možete tražiti, niti vam može pomoći ni nitko drugi. Drugim riječima, da bi mogli graditi sigurniju budućnost zemlje i što se različitih unutarnjih poremećaja i što se različitih vanjskih prijetnji tiče, morate imati minimum konsenzusa oko temeljnih pitanja života i budućnosti i zemlje i njezinih ljudi. Bez toga sve ostalo ne znači ništa.